U Opatiji će se na terenima teniskog kluba Opatija od 19. do 26. ožujka održati međunarodni ITF turnir Istarske rivijere. Manifestacije sa najdužom tradicijom u Hrvatskoj, na kojoj ukupno nastupa 128 igrača. Od toga broja, kroz kvalifikacije, put do glavnog turnira naći će tek 32 tenisača. Svaki ovaj turnir, dakle i ovaj tu u Opatiji, se boduje za svjetsku ATP ranglistu, dakle isto onu ranglistu gdje najbolji igrači na svijetu sada igraju u Indian Wellsu. Nije to veliki broj bodova, ali vjerujte mi, jako su to značajni bodovi i nekad jedan ili dva boda, ATP boda za ove igrače znači više nego za neke profesionalce kada uđu u nekakve završnice najviših turnira na svijetu. Sve je spremno za početak, od terena do ostalih sadržaja koje nudi teniski klub Opatija. Kvalifikacije se igraju dva do tri dana, ovisno vidjet ćemo koliko ćemo uspjeti brzo završiti. Iz kvalifikacija 8 najboljih će ući u glavni turnir gdje nastupaju 32 igrača. U pojedinačnoj konkurenciji 16 parova. I onda će, dakle, glavni turnir od ponedjeljka utorka kad se igraju prva kola pa do subote prije Uskrsa kada je, ako će sve biti kao što smo zamislili, bi trebao u subotu u 11 sati biti finalni susret. A što reći o nekad legendarnom sjajnom igraču i treneru koji je u pojedinačnoj ili ekipnoj konkurenciji brojne tenisače doveo do zvjezdanog statusa. U Opatiji živi i radi pune dvije godine. Ljudi ne razumije što znači kad neki igrač napravi prvi ATP poen ili dva poena ili četiri poena. To je ovaj rad od možda 8-10 godina da bi eventualno napravio prvi ATP poen. I bit ću jako sretan ako neko od tih momaka napravi prve poene baš tu u Opatiji. Mi smo dali i Valkart Dinu, koji je ovdje igrač u Opatiji, ako bude sretan sa žrebom da eventualno nešto napravi, bit ću jako zadovoljan. O kakvom je važnom događaju za grad Opatiju riječ, posvjedočio je i gradonačelnik Dujmić. Mi smo odlučili da ćemo poduprati sve segmente turizma koji dovode goste u Opatiju. Ovo je jedan segment sportskog turizma, prema tome bit će puno posjetitelja. I eto, odlučili smo dati financijska sredstva jer smo sigurni da će se to vratiti u proračun grada. To je osnovni cilj. Biće ovdje potrošnja, smještaj. Prema tome, svaku kunu koju smo uložili u vas, sutra će se to vratiti.